Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljen Isus i Marija, poštovani slušatelji. Srdačno vas pozdravljamo na početku nove emisije Kome da idemo? Emisije Ureda za pastoral u medijima Varaždinske biskupije u kojoj aktualiziramo riječ Božju našim svakodnevnim životima. Glavna urednica je Anita Trešćec, tehnički urednik je kolega Siniša Conar, a moje ime je Goran Damjanić. 28. je nedjelja kroz crkvenu godinu. U središtu liturgije riječi ove nedjelje je zapis evanđelista Mateja te Isusova usporedba Kraljevstva Božjeg sa svadbom kraljeva sina. Prispodoba je to koja je prepuna poruka za svako vrijeme, pa tako i za ovo naše. Imamo li želju odazvati se na svadbu svih svadbi ili ćemo bez borbe propustiti svoje mjesto u domu gospodnjemu? Jesmo li spremni blagovati za gospodinovim stolom i pritom iz ormara izvući najljepše ruho? Zapitajmo se u svojoj intimi, želimo li iskoristiti tu neprocjenjivu pozivnicu na kojoj su zlatnim slovima utisnute riječi onoga koji je radi nas prolio svoju krv, mnogo je zvanih, a malo izabranih. Zanimljiva ćemo pitanja otvoriti te, dakako, pokušati na njih i odgovoriti u minutama koje slijede. Uskoro je s nama naš dragi gost, velečasni Leonardo Šardi, povjerenik za osobe s invaliditetom i njihovih obitelji Varaždinske biskupije. No prije razgovora, uživajte uz malo glazbe. Fra Marin Karačić i njegova autorska skladba Jedan od nas. Samo me strah da se ne umoriš od mojih lutanja i mojih padova. Samo me strah da se ne umoriš ti od čekanja mojeg obraćenja. Podigni moj glas, neka vide, neka čuju da si jedan ti od nas. Svemu sličan, osim u grijehu, da si radio našim rukama, da si ljubio našim srcem, da si gledao našim očima, da si trpio našim bolima. Samo me strah da se ne umoriš od naših lutanja i naših padova. Samo me strah da se ne umoriš ti od čekanja našeg obraćenja. Podigni moj glas, neka vide, neka čuju da si jedan ti od nas. U svemu sličan, osim u grijehu, da si radio našim rukama, da si ljubio našim srcem, da si gledao našim očima, da si trpio našim bolima. Samo me strah da se ne umoriš od naših lutanja i naših padova. Samo me strah da se ne umoriš ti od čekanja našeg obraćenja. Budi strpljiv u našim kušnjama, blago pogledaj naša srca, bliznam budi u našim sjenama dok se krijemo od tvog svjetla. Podigni moj glas, neka vide, neka čuju da si jedan dio od nas.
kome da idemo? Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme Isus ponovno prozbori svećeničkim glavarima i starješinama naroda u prispodobama. Kraljevstvo je nebesko kao kad neki kralj pripravi svadbu sinu svomu. Posla sluge da pozovu uzvanike na svadbu, no oni ne htjedoše doći. Opet posla druge sluge govoreći, recite uzvanicima, evo, objed sam ugotovio, junci su moji i tovljenici poklani i sve pripravljeno, dođite na svadbu. Ali oni nemareći odoše, jedan na svoju njivu, drugi za svojom trgovinom. Ostali uhvate njegove sluge, zlostave ih i ubiju. Na to se kralj razgnjevi, posla svoju vojsku i pogubi one ubojice, a grad im spali. Tada kaže slugama, svadba je evo pripravljena, ali uzvanici ne bijahu dostojni. Pođite stoga na raskršća i koga god nađete, pozovite na svadbu. Sluge iziđoše na putove i sabraše sve koje nađoše, i zle i dobre. I svadbena se dvorana napuni gostiju. Kad kralj uđe pogledati goste, spazi ondje čovjeka koji ne bijaše odjeven u svadbeno ruho. Kaže mu, prijatelju, kako si ovamo ušao bez svadbenoga ruha? A on zanijemi. Tada kralj reče poslužiteljima, svežite mu ruke i noge i bacite ga van u tamu, gdje će biti plač i škrgut zubi. Doista, mnogo je zvanih, malo izabranih. Kome da idemo? Dobrodošli nazad, dragi slušatelji. A lijepi pozdrav i svima vama koji ste nam se možda tek sad pridružili. Slušajte emisiju Kome da idemo. Hvala našoj Ivi što nam je prenijela današnji evanđelski ulomak. U međuvremenu nam se u studio pridružio i velečasni Leonardo Šardi. Velečasni Leonardo, dobro nam došli. Hvaljen Isusi Marija. Uvijek je hvaljen. U evanđelskom odlomku Isus ponovno govori svećničkim glavarima i starješinama naroda u prispodobi. Ovaj puta o svadbenoj gozbi. Zaključak prispodobe, mnogo je zvanih, malo izabranih. Kako to protumačiti? Evo, važno je upravo imati u svijesti da gospodin govori vjerskim predstavnicima židovskoga naroda. I obraća se i dalje njima kako bi produbio svoj govor o kraljevstvu Božjemu i kako bi naglasio da kraljevstvo Božje nije privilegija pojedinaca ili skupina ili samo vjerskih predstavnika, nego je kraljevstvo Božje ponuda spasenja svakome čovjeku. A ako je nešto ponuda, onda se to isto može i odbiti, odnosno postoji mogućnost da nas ta ponuda ne zadovoljava. U samom evanđelskom ulomku mogli smo prepoznati kako je mnoštvo ljudi pozivano na svadbenu gozbu. I gotovo kao da nije bilo kriterija koga se zove, već su svi, koga god su sluge vidjeli na ulici i dobri i zli, imali priliku postati dionicima posebnog događaja svadbe kraljeva sina. Mnogi su bili pozivani, a samo neki su se odazvali. Dakle, neke osobe u samome početku u svojoj slobodi odbijaju poziv i isključuju mogućnost da u ovome trenutku budu izabrani. A među odazvanima našli su se poneki nespremni. Jer neki su došli iz znatiželje, neki iz pristojnosti, neki zbog tradicije, a neki su se iskrenim srcem radovali što mogu biti dionici ovoga slavlja. Mnogo, rekao bih zapravo, svi smo pozvani, ali u našem odazivu potrebno je i odlučnosti da prihvatimo ono na što nas se zove. Dakle, ako smo kršćani, pozvani smo kršćanstvo i živjeti, oblačiti ga na sebe da ono bude vidljivo. Poziv nikome nije uskraćen, ali izabranje ovisi o mom konkretnom djelovanju u svakodnevici. Izabrani su oni koji žele s Bogom surađivati. Kao da to izabranje ponovno ovisi o nekom drugom, a ne o vlastitom odazivu. Poziv je upućen od samoga stvoritelja koji svakome čovjeku stavlja prostor slobode. I sloboda nam je darovana upravo iz ljubavi samoga stvoritelja, jer nas on ne želi prisiljavati, nego nam daje tu mogućnost da ga ili prihvatimo ili ne. U evanđelju smo imali one koji su se odazvali, ali nisu bili prikladni. Odnosno, više su bili formalisti nego što su doista željeli biti dionici ovoga slavlja. Bog nam je kao pripadnicima njegova naroda dao savjete kako živjeti svoju svakodnevicu da bismo već na zemlji svoju svakodnevicu zaodjenuli svadbenim ruhom i na taj način bili dostojni neba. Bog je dao ponudu. A sve ostalo je prepušteno nama, kako ćemo se prema toj ponudi odnositi.
Mnogi se danas vole hvaliti da su kršteni, da su primili sakramente, da idu samo na velike blagdane na svetu misu. Možemo reći kako su ti ljudi učinili prvi korak i odazvali se, ali jesu li prihvatili Božju ponudu spasenja u potpunosti ili samo djelomično? Jer doista mi svojim životnim odabirima jasno pokazujemo želimo li biti izabrani i dio Kraljestva Božjega ili ne. Sloboda i odgovornost su na nama. Svaki ima mogućnost biti izabran, ali izabrani su, ponavljam, oni koji to istinski žele, i srcem, i dušom, i tijelom. O kakvom je to svadbenom ruhu, kao znaku prepoznavanja uzvanika, riječ u ovom evanđeoskom tekstu? Svadbeno ruho znak je u našoj spremnosti za promjenom, obraćenjem, odnosno u prihvaćanju te ponude spasenja o kojoj sam malo prije govorio. Gospodin nas poziva da se zapravo preodjenemo, da stavimo na sebe jednu drugačiju odjeću, odnosno da svoje postojeće vrijednosti zamijenimo onim vrijednostima koje nam je Krist donio. A svadbeno ruho svoje duše može tkati svaki čovjek, a niti su dobra djela, služenje i ljubav prema Bogu i bližnjemu. Stoga i samo ime kršćanin koje nosimo nije dovoljno da budemo dionici gozbe. Krštenje podrazumijeva djelovanje, počevši od članova naših obitelji, pa sve do raznih mjesta na kojima se krećemo. A naš cijeli zemaljski život jest vrijeme tkanja svadbenog ruha dobrim djelima, življenjem kršćanstva u svakodnevici i našim svakodnevnim obraćenjem. A nagrada je zapravo velika i isplati se, jer Gospodin i nama priprema veliku gozbu, ali do tog trenutka hrabro i s osmijehom kročimo kroz život prema Kraljestvu Nebeskom i naravno u sebe uvijek nosimo svadbeno ruho. Veličasni Leonardo, hvala vam. Hvala vama. Poštovani slušatelji, i vama hvala na pozornosti. Želimo vam blagoslovljenu nedjelju te uspješan i miran radni tjedan. Opraštamo se uz još malo glazbenih nota. S nama su, možemo slobodno reći, naši domaći apostoli mira sa pjesmom Novi život. Do idućeg slušanja, lijepi pozdrav. Poru tihe vječnosti, riječ ljubavi vijek živi, izvori svjetla u pogledu, sjajem zlatnim svjetlucaju, snježnom bjelinom ovijeno, blistavo jutro riječ da. Susretu s ljubavlju, ljubav te Isuse s nama veza, rana srca otvorena ti, kako bi grešnima oprostio, zalutalima život vratio, iz tame groba izlaziš, ti slugo dobri, oni zli. Otkrivenje u prolaznosti, dah života vječnosti. Novi život, novi život. Anđeli ponizno se klanjaju, zraka svjetla svemir budi. Novi život u radosti, darovanje jutrom uskrsnim, staz putovanja upravljaj, postojani mir nam daj. Mi snažnim glasom pjevamo, srcem uskrsnim te slavimo. Ljubav te Isuse s nama veza, rana srca otvorena, grešnima oprostio, zalutalima život vratio, iz tame groba izlaziš, ti slugo dobri, ponizni. Otkrivenje u prolaznosti, dah života vječnosti. Thank you.
grešnima oprostio, zalutalima život vratio. Iz tame groba izlaziš, ti slugo dobri ponizni. Otkrivenje u prolaznosti, dah života vječnosti. Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.